Dobar dan. Do vize Bešize je ponovno s vama se ogovorimo na pitanja o procesu ishođenja američke vize. Današnje pitanje je: moram li donijeti jamstveno ili pozivno pismo ako putujem kao turist? Ne morate donijeti jamstveno ili pozivno pismo. Svaka osoba koja podnosi zahtjev za vizu mora se samostalno kvalificirati i ne može se osloniti na jamstvo članova obitelji ili prijatelja iz SAD-a. Konsul želi vidjeti vaše čvrste veze s Hrvatskom, koje uključuju dokaz o zaposlenju ili školovanju, obiteljskim vezama ili posjedovanju nekretnina. Iako nije obvezno, preporučujemo da ponesete dokumente kojima to potkrepljujete. Pogledajte popis obveznih dokumenata na našoj internetskoj stranici. Vidimo se opet do vize Bešize.